Dobar dan. Ste dobro? A? Mlad čovjek, pa da, bio sam mlad nekada. Odmarate lijepo, jel? Poštovanje, Hrvoje. Užice. Evo, on je ovo preko puta, vidiš. Kamper. A isto kamper? Hajde, sjedi. O, bravo, mi smo svi susjedi ovdje, znači. Ja. Baš sam rekao, mislim. Ovo je genijalno. Kragujevac i onda ima id na kraju i onda su produžili još sa idemo. Evo, problemi. Ne znam kako ovo riješiti sad stvarno. Ovo mi se još nikad nije dogodilo da mi skroz struje nestane. Imao sam zadnjih dana stvarno problema. Evo, fini krug. Ako ste ovdje i ne želite previše u planine gore, tu se dolje spustite onda. Pogledajte vi ovo ovdje, kako to izgleda sve lijepo. Znači, početak je ovdje, jel? Ovdje je početak jezera, a sad ćemo se po onaj drugi kraj, gdje je najduži kraj. To ćemo sad idemo da vidimo. Ako neko želi... Imamo privatnog vodiča ovdje. Pa kako, vrati vidiš? Koji luks? Koji luks? Za ovo ne treba riječi. Dragi ljudi, vikend je. Ako imate ikako mogućnost, pobjegnite i vi malo ovako u prirodu. Ne morate ovako, ali priroda je čudo. Lijepi pozdrav, dragi, dobri ljudi. Lijepi pozdrav iz ovog predivnog kraja Srbije, stvarno. Ako ste gledali jučerašnji video, vidjeli ste kako sam se mučio ovdje. Dolazak ovdje na ovo predivno mjesto. Sam sam bio, evo nisam sada čovjeka vidio do sad. Sad je već evo kasno popodne. Petak kod mene, Njemac mi je došao ovdje u posjetu sa biciklom. Ja sam uživao u ovom miru. Čekaj samo da vidim kud ću krenut. Nemam nikakav plan za danas, rekao sam spakirat si ruksak i krenut. Nemam pojma. Nisam uopće ništa gledao što se nekih staza tiče ovdje ili šta treba vidjeti, posjetiti. Rekao sam, krećem i nadam se nekim lijepim iznenađenjima. Ali stvarno prvi put ovako da sam nakon dugo vremena da sam ovako skroz sam bio ovdje i jučer popodne i cijelo prepodne danas.
neopisiv osjećaj, stvarno. Tu i tamo se čuju ovako glasovi iz ovih kuća okolo. Kao sad, ne znam, čujete. Ali, kažem, 100% mir. Evo vidiš, ipak sam se odlučio na ovu stranu krenuti sada. Ona lijeva strana je dosta mrtva, ajmo reći. Nema tamo previše ničega. Tako da sam ovdje sad krenuo. Naišao na fine ljude isto ovdje. Pa su mi rekli da ovdje dolje isto ima još 2 jezera. Možda da to vidimo, ha? Sa ove strane brane u biti. Da, ovdje sam jučer s autom prošao, to ste već vidjeli. Ali je jako lijepo. Ste vidjeli kako je voda čista. Ali nema ljudi uopće. Jako mirno. To mi je jako čudno kako je tek, sredina 9. mjeseca. Kao, znate, ljeto je prošlo i sad više niko nigdje ne odlazi. A vidi kako lijepo vrijeme i onda kako malo ljudi ima. Evo, već me drugi ljudi zovu da dođem kasnije na rakiju. Da, tu dolje je još jedno jezero. Ne znam, nemam danas previše vremena više, pošto je sada 3,5, skoro 4 sata popodne. Predugo sam se definitivno zadržao danas u autu, oko auta, odmarajući. Ali ponekad i to mora biti. Znate, kad imao sam zadnjih par dana stvarno puno toga i puno ljudi i puno sadržaja, tako da ponekad i ovako jako dobro dođe odmoriti se malo. A ja sebe jako dobro znam da kad su ovako i dani, da mi onda treba opet malo više vremena sa mnom ovako sam. I pogotovo kad ovako ne izađem do, ne znam, 1-2 popodne iz auta ili negdje van, onda postanem skroz lijen i onda mi se više ništa ne da. Tako da mi ovaj način života, samo da vidim se može ovdje ući ili ne. Možda da, ali čisto da vidimo samo ovdje pogled odozgo. Htio sam reći koliko mi dobro dođe ovaj način života koji me non stop motivira za izaći van i snimiti sve i svašta. Jer, kažem, inače bi ja isto bio kao i stari ja, znate, onako više sjest doma, ništa ne radit, ništa ne obilazit. Je to neko skače dolje? Ne znam, jel vidite? Ili su bacili nešto odozgo. Ali stvarno, ako čovjek traži mir neki, ja mirnije mjesto nisam do sada na cijelom mom putu našao ovako. Koliko je ovdje sve mirno i bez ljudi. Sad se ovdje lijepo vidi na kojoj smo visini. Da, dosta visoko, no, tu negdje
1400-500 metara. Zato je friško. Sad je jako ugodno, ali po noći je baš hladno bilo, ajmo reći, nekih 6-7 stepeni. Tako da sam krenuo grijat već ovdje. Zadnjih već par dana. I na Zlatiboru sam već grijao preko noći pomalo. Ne bacate otpad u prirodu, pomozite da nam Tara bude čistija. Tako je. Lijepo. Tu mi je čovjek rekao da se kod restorana naprijed može spustiti negdje prema dolje. Evo, baš me zanima, hoćemo danas uspjeti od početka do kraja videa da se niko drugi ne pojavi u videu osim ja samo. Ne, neću ovako do restorana gore. Vidim da se može i ovdje nekako dolje spustiti do groblja. Vidiš, možda je baš to što sam trebao i vidjeti, posjetiti. To groblje sam baš jučer spomenuo kad sam dolazio. Nemam pojma zašto, ali tako je bilo. Pojma nema koji je put ljepši, šta je gdje. A možda se može ovako nekako tu doći dolje i onda do... Ajmo. Evo vidiš, prekjučer na Zlatiboru bio rekao koliko meni fali tamo autentičnosti. Evo ovakvih stvari. A ovdje je ovo baš fino, vidiš, jako puno ovako starih ovako drvenih kuća. Fini miris, kuha ručak neko. Ipak sa one strane gore, jel? Da. Mislim, možete vi da idete pravo i spustite se tamo i idete... Može ipak, jel? Ima prolaz? Da, može. Ok, hvala vam. Dobar dan. Ste dobro? A? Mlad čovjek, pa da, bio sam mlad nekada. Odmarate lijepo, jel? Dobar dan.
kaže Spajići 700 metara. Vidiš ovdje gore otkud sam došao. I ovdje isto restoran sa ove strane. Predivna šetnja. Ali rekao sam u biti samo zagrijavanje za sutra. Neću danas previše više. Možda bi si otišao nešto pojest gore u restoran. To ću pogledat, a sutra onda ranije malo krenut van. Pa onda stvarno negdje na malo veću šetnju, negdje tu u okolicu gore. Na neki drugi vidikovac. A ipak ima vode ovdje, vidiš. Baš se čudim cijelo vrijeme otkud. Pošto sam sinoć čitao nešto i kao informacija da nema nigdje izvora vode ovdje na Tari. Što mi je jako čudno bilo. Tako da ne znam otkud sad ovo. Ili to negdje curi sa strane onako. Sa gornjeg jezera prema dolje ovdje. Ne znam. U biti mi je sad došlo kad gledam ove sve kuće, vikendice ovdje na sve strane, da su to u biti sad sve moji susjedi za ovo vrijeme dok sam ja tu. Dobar dan. Radno. Tako treba. Pa ja evo nisam radno, kao što vidiš. Ima gore panele solarne? Ima. Pa to je taj. Ima solarne panele po vrhu, plav. A ne, nije plav, bijeli je. Pa nije onaj. Onda je drugi ipak bio. A bio, prolaze tu non stop. A da, ima ih, jel? Ima, nema mnogo, ja sam vidio ti 4, mislim dok smo ovdje. Ali ima i vjerovatno i više, nismo svaki dan ovdje. Mi smo bili 22 nedelje. Dobro, ajde, pozdrav dragi ljudi. Hvala. To sam rekao, moji susjedi u biti sve ovdje. I baš ovaj čovjek kojeg sam gore sreo kad sam krenuo, koji je rekao da u biti žive u Australiji i da su sad preko ljeta ovdje i da jako rado dolaze ovdje na Taru i onda tu budu neko vrijeme, jer, kažem, dnevni ulaz je ovdje 500 dinara, a ako platite 10 dana, onda je 1300, što je ono baš ništa. I onda čovjek baš dugo može ovako ovdje biti. I lijepo je stvarno da se sa kamperom svugdje može stati. Čekaj li ih je ovdje dolje? A ne, neka kamp kućica tamo. U biti sa kamperom se svugdje može stati. Nema nikakvih zabrana, ništa. A evo tu je jezero. Samo mi, nažalost, sunca sad više nema. A pogledajte onu stijenu tamo. Gdje se tu može prići? Ovdje. Izgleda kao put neki. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo.
Kakvo divno mjesto. Evo, baš šteta što sad nisam ovdje pola sata ranije došao. Ha? Jeste vidjeli ovo, dragi ljudi, he? Pogledajte ovdje kako je voda čista. Da, ovo je to mjesto kad sam gore bio, kad sam ono gledao od ozgo. Da, tu sa ovog mjesta. Kad mi se činilo da neko skače ovdje, ali nema šanse. To je palo nešto onda od ozgo. Iz šume ili sa stijene. Neš, ne moraš stvarno ništa posebno. I čak kad se ovako spontano uputim na šetnju, se nađe nešto lijepo. Da, rekao sam danas na početku videa dok sam se budio koliko je priroda čudo. Evo, našao sam još mjesto gdje ima sunca i prilaz do jezera. Kako mi je čudno stvarno da, rekao sam, kaže malo prije, Eš, koliko je ovdje mladih ljudi bilo, ha? Da vidimo, ćemo naći najstariji zapis možda negdje. Eno vidim tamo Matija i Andrija. 2009. Ovdje je 2007. Gdje je? Tu je 2007. Po tome se vidi, kažem, koliko je ljudi ovdje bilo. Izgleda kao da je ovo stvarno po ljeti onda sigurno mjesto gdje jako puno ljudi dolazi na kupanje. A vidiš, sad je, kažem, sredina 9. mjeseca i nigdje žive duše ovdje. A tako lijepo mjesto, evo, za roštilj ovdje. Evo, sad ću probat ovim putem ovdje. Odavdje sam došao. Ja mislim da je ovaj kraći ovdje. Tako je to. Evo, sad smo bili u selu Spajići, je li tako? Da. Ja piše ovdje. Spajići. A ovdje su Lazići, ja mislim sada. Ako se ne varam. To sam negdje pročitao. A ne, čekaj, brana. Ok, znači brana, Lazići ovdje dolje. A Mitrovac je daleko. S autom nije toliko daleko, ali vidi pješke 2,5 sata. Ali ovo selo su, znači, Lazići. Evo vidiš, dragi ljudi, jeste vi ikad bili u Lazićima? Gdje sam ja završio ovako u ovoj predivnoj spontanoj šetnji? Stari Golf dvojka. A da, danas je više ovo modernije. Ovi motori na 4 kotača. Da, ovaj put je bio kraći nego onaj
kojim sam išao prema dolje. Ali sam se sad fino barem oznojio. Da, tu sam se spuštao malo prije. Evo, fini krug. Ako ste ovdje i ne želite previše u planine gore, tu se dolje spustite onda. Možete doći do Donjeg jezera ovdje. Finom šetnjom. A sad gore prema restoranu i vidim nekog zelenog brata gore isto u Mercedes Sprinter kamperu. Ga vidite gore na parkingu. Sad ćemo mi vidjeti ko je to. Ima lijepi put ovako popreko ovdje. Samo jako strmo. To su Poljaci. Poljaci sa finim zelenim isto. Samo je ovaj iz fabrike ovako izašao. Evo finog puta. Sad sam si baš zaslužio večer ovdje. Zdravo. Je slobodno ovdje sve, jel? Mogu, jel? Hvala. Evo, stvarno jako fin restoran, mogu reći. Preporuka definitivno. Rekao mi je konobar, samo 2 restorana su ovdje u cijelom, a neću reći ovdje u cijelom nacionalnom parku, ali ovdje oko jezera, kaže. Ja sam tarsku šniclu, baš me zanimalo šta je. Kaže da je to u biti Karađorđeva šnicla, samo od piletine. Bilo je jako dobro. Salata kao uvijek uz to i evo. Dođite i vi. Malo je skuplje nego neka druga mjesta sad u kojima sam bio zadnje vrijeme, ali dobro. Posebno mjesto je, tako da je u redu. Evo, još fina šetnja sad do doma. Ne znam, je se vidi odavdje, ne vidi se. Di sam, tamo negdje skroz, tamo negdje. Imam još taman 20 minuta pješke do doma dok mi mrak ne padne.
Svaka čast, vi ste se ovdje smjestili. Ove, Ma, ovo je komšija, upoznaj se. predivno, predivno. Komšija, drago mi je. Poštovanje, Hrvoje. Užice. On je ovo preko puta, vidiš. Kamper. A isto kamper. Hajde, sjedi. O, bravo, mi smo svi susjedi ovdje, znači. Ja. Baš sam rekao, vi ste meni najbliži susjedi sad ovdje. Ja. tako? Pa tako se mi zovemo komšije, susjedi. A je, da. Svi smo komšije. ovdje. Evo, kratko malo. Gdje si ono? Jesi išao dole? Jesam do jezera dolje. Obišao sela ova dva dolje. I sad sjeo na večer u restoran ovdje. Fino. Evo. Novi dan ovdje. Na ovom predivnom mjestu, stvarno. Danas malo kasnije buđenje. I buđenje uz susjede ovdje. Još sam sinoć kasno stigao i da, ovi ljudi su dosta kasno stigli, a sad tek vidim, ne znam je se vidi, čekaj da povećamo, tablica. Ovo je genijalno. Kragujevac i onda ima ID na kraju i onda su produžili još sa idemo. Ovo je stvarno genijalno. Ovo je genijalno, dragi ljudi. Ovo me podsjeća, znate na koga? Na mog omiljenog, da, evo čovjek je ovdje, na mog omiljenog sportaša kojeg sam imao prilike vidjeti u Parizu prošle godine. O, ima susjeda danas više. Da, čuo sam nešto kad sam dolazio sinoć, ali bio je mrak već, tako da nisam ništa točno vidio. Jao, koliko je 8 i... Šta je ovo sada? Struje mi nestalo skroz. Da. Zato meni grijanje ne radi. Osjetim ja... Osjetim ja da nešto hladno ovdje. 17 stepeni, grijanje mi radi, struje mi nema. Ovo mi se još nije desilo nikada. Vidiš. Evo, problemi. Ne znam kako ovo riješiti sad, stvarno. Ovo mi se još nikad nije dogodilo da mi skroz struje nestane. Imao sam zadnjih dana stvarno problema. Jer, kažem, ne vozim se puno sad više. I onda je teško, sunce više nije toliko jako da može preko dana napuniti bateriju ovdje. Ali nije problem toliko do baterije koliko vidim, pošto mi ova jaka struja mi radi. Znači imam ovaj preključivač koji mi pretvara, znači kako god to objasnio, znači iz baterije to u jaku struju, znači da mogu ovakve stvari preključiti. Tako da evo, barem mobitel sad mogu napuniti, pošto mi je i on sad bio na par posto samo. On mi se sad puni, hvala Bogu, ali ništa mi drugo ne radi. Znači ovaj glavni šalter za plin, to znači da plin ne radi, ne mogu si sad evo skuhat ni vodu moju. Grijanje ne radi, a ništa u biti bez struje. I čekaj sam da se isključim ovdje. Problem je što mi se sad ne da ovdje paliti auto, da mi ga malo barem napuni. Jer, kažem, tu su ljudi okolo. Ne znam kako ćemo to riješiti sada. Ništa. Idem ja prvo vidjeti kakva je vani situacija. Koji su to ljudi koji su me ovako jutro oduševili sa registracijom.
Ma ljudi dragi, šta god da se desi ovdje, ja nemam pojma. Ono, čovjek i zaboravi ovakve probleme sa strujom kad, evo, imaš prilike upoznat ovakve ljude sa svih strana. Ne samo to, nego čujem sad, vidi, grše se sluša ovdje. Samo ne znamo kud je to. A to je od ozgo tamo negdje. Predivni ljudi ovdje sa ovom, kao što sam rekao, vidi. Sad se vidi ovdje izbliza. Genijalnom idejom. Sad smo rekli popit kavu zajedno, pa ću onda ja kasnije vidjeti šta je to sa strujom kod mene. Evo, dragi ljudi, uspio sam riješiti stvar prije 3 minute točno. Sad mi je puno lakše. Prvo sam bio zaboravio na cijeli problem, pošto sam bio sad evo tu 2 sata sa predivnim ljudima. Vidjet ćete ih poslije, upoznat ćete ih poslije. A sad sam evo upalio auto na nekih koliko? 15 minuta da se barem malo napuni baterija ovdje. I sad sam zvao moje drage Slovence u Novom Mestu koji su mi radili sve ovo. I pokušavali smo nekako ovako preko telefona, pošto vidite ovdje je cijeli ovaj blok sa strujom. Ja u biti jesam prije pregledao sve ove osigurače ovdje dolje, ali ništa od toga nije bio problem, nego izgleda da kad se ono skroz baterija isprazni, sad vidite, sad je već opet dosta puna dok mi auto radi, ali što se onda dešava da se cijela ova struja na 12 volti, znači ovo sam rekao malo prije, ovo mi je radilo, znači ova jaka struja, ali problem da mi sve ostalo, znači i voda, znači pumpa za vodu, i ovaj glavni šalter za plin i frižider mi radi na ovu drugu struju, znači od 12 volti. I to mi ništa nije radilo, tako da me sad stvarno panika uhvatila, ali problem je valjda do ove ploče nekako, do ove kontrol table, sa ovim šalterom tu. I sad smo probali sve i kao tu pozadi, evo ovaj bijeli ovdje, koji se stisne ovako sa obe strane i onda se to opet da upaliti. Pošto je baterija bila puna već sada, ali nije mi ova kontrol tabla radila, tako da sam evo to sad uspio taman, kao što vidite, prije par minuta. I sad sam opet sretan, tako da sad sve opet radi. Hvala dragim ljudima u Sloveniji, tako da ja sad mogu nastaviti ovdje ovaj predivan vikend. Vikend za koji sam, ne znam, valjda odlučio da ću ostati ovdje. Pozvan sam na ručak ovdje kod dragih ljudi poslije, ali baš lijepo opet vidjeti ljude ovdje sa svih strana. To je sad ta druga strana opet o kojoj sam ja jučer pričao, koliko sam sretan i koliko mi je lijepo bilo biti ovdje, da dođem u biti na ovakvo mjesto kao ovo ovdje i da doživim to mjesto kao što ste vidjeli u početku ovog videa ili u biti jučer kod mene skroz sam, gdje žive duše nije bilo, nikakvih zvukova sa svih strana. Ali opet je i ovo lijepo, znate, kad imate ovako fino društvo, pogotovo ovako dobre ljude, predivno, kažem. Zato ja sad, evo, krećem malo kasnije nego što sam planirao, ne znam koliko je sati uopće, podne, ja mislim već skoro. Ali evo, samo da se još kavu popijem do kraja i da mi se auto još malo, ili baterija napuni ovako, uz pomoć motora auta. Evo, dragi ljudi, sad krećemo malo u avanturu koju sam i ovako i onako planirao ili danas ili sutra. Znači, izaći odavdje ovim putem kao kojim sam i došao kad prekjučer. Idem ga isprobati sada, pošto sam htio obići malo ovdje 1 ili 2 vidikovca ovdje u blizini, a daleko mi je, predaleko odavdje.
za šetnju, tako da sam rekao idem isprobati teren. I za susjeda mog novog, oni su sinoć kasno došli i sami isto ne znaju kako su se ovdje spustili, tako da je i njih već malo strah povratka ovdje. Evo, pa da ja sad to isprobam. Da, ovdje sad nema stani, nego kako god. Brate. Dobro. Prvi dio smo uspjeli nekako. Aha. Vi vidite koliko ja visim ovdje. A ovo sad ovdje je, ja mislim, najzajebaniji dio. Sad ćemo vidjeti. Dobro, dobro, dobro. Ovo za kraj. Dobro je, dobro je. Evo, može se ipak. Uspio sam. Pogledajte vi ovo ovdje, kako to izgleda sve lijepo. Tako da kažem, koliko god sad možda ogrebotina imam na autu, opet mi je drago da sam bio ovdje i da sam se usudio zalutati ovako, na ovakva mjesta. Šta kaže? Ako nađeš negdje crni luk. Crni luk? Da. Imam ja luka? Crni luk. Tako imam, da imam ja u frižideru luka. Zaboravili smo crni luk. Da vas pokažem ovdje. Dođi malo. Čika toza. Uspio sam proći ovdje. Pa ja to vidiš. Znaš kako? Čim su ti vidjeli ovdje? Nije mi svejedno bilo, stvarno. Samo zalet. Da, samo sa zaletom i opuštam. prva pun gas. Viš kako radi, sine, kao avion. A? Uživate vi. Gdje ćete vi? Odo U smo šetnju? dole sad. A? Odo smo dole. Stvarno je lijepo prošetati ovdje do jezera. Evo, stepenici ima, idemo dole. A ima ovdje stepenica, ja sam išao okolo. Ja sam išao do restorana tamo jučer i onda se spuštao dolje. Pešaka? Ja mislim da je ljepši ti ovaj put. Ideš do kraja brane i onda imaš... Koliko tu ima da se ide? Ima dosta. O sat vremena sigurno. Ima više, ako ćeš do jezera dolje imaš sveukupno 1,5 sata minimum. U jednom pravcu? Ne. Da se vratiš. Mile, sat i po da odemo dole da se vrati. Ajde, uspjet ćete vi. Vidimo se kasnije, ajde.
Došao sam samo ovdje kratko u dućanu Mitrovac nešto si uzet i vidim da je ovdje zatvoren promet prema dolje. I sad pitam u dućanu šta je, kažu relije ovdje. Pa evo, kad smo već tu da i tako nešto vidimo. Nisam nikad relije uživo vidio nigdje. Ima ljudi ovdje. Kažem, da vidimo kako to izgleda kad sam već tu. Kreću od ozdo, ne znam kako se mjesto zove, prema Sekuliću su sad rekli. Tolika razlika sada od kako sam ja došao prije 2 dana ovdje. Možda ste vidjeli u zadnjem videu, ovdje žive duše nije bilo. Ni što se auta tiče, ni prema Vidikovcu. Napred nigdje nikoga, a sad vidi. Vikend i... Ali evo, lijepo, drago mi je. A stvarno ovdje direktno prolaze, vidi. Možda i zbog toga toliko ljudi ovdje. Evo sad sam došao na ovu stranu jezera, na desnu, kad se gleda od ozgo iz Mitrovca, ono gdje sam jučer lijevo skrenuo, čisto da vidim ovu stranu. Htio sam se popet tamo na onoj drugoj strani, sa one strane jezera na Vidikovac Sjenić, ali nisam ga našao nekako. Tako da, evo sad malo kružim po ovoj strani. Da vidimo, hoćemo ovdje nešto lijepo naći još. Ali lijep pogled ovdje, točno na moje, na naše mjesto tamo gdje smo mi smješteni. Ovdje ima lijepih apartmana. Sve je puno nekako danas, čini mi se. Baš lijepo. Evo što sam sad došao na ovu skroz zapadnu stranu jezera, na ovu branu sad ovdje. I cijelo vrijeme čekam neki znak, nešto što će mi reći to je pravo mjesto sada za krenut negdje gore, ali nikako se ništa ne pojavljuje danas. Ne znam, razmišljam sad možda ovdje ovako gore otići. Nemam pojma kuda ovaj put vodi. Ne znam. Ništa, nastavljam ja dalje. Možda mi se pojavi još nešto. Ako ne, onda pravim cijeli krug fino oko jezera.
su to pogledi na jezero sa svih strana. Jako, jako lijepo. Jako lijepo, stvarno. Ne mora se stalno pješke, vidiš. Može se ovako i sa autom ponekad. A ovo, vidi sad ovo. Vidi sad pogled na ovu drugu stranu. Ma ovo je nevjerovatno, vidiš. Znači ono svako malo... Evo vidiš, ovo mjesto me sad zove, da barem stane malo, da si popijem kavu u miru. Nemam pojma kako se mjesto zove, ali vi koji ste prošli ovdje ovim putem znate sigurno. Pogledajte to. Jako lijepo. I vidiš čak točno ono mjesto naše tamo, ne znam, se vidi sad skroz onako na lijevoj strani, gdje je onaj mali brod gliser u vodi. Tamo smo mi smješteni. Šta da vam kažem, ljudi, toliko uživam ovdje u svemu. I hvala na svim preporukama od vas u komentarima. Toliko valjda još lijepih stvari ovdje ima u okolici, u blizini. Ja bi rado još više vremena imao ovdje i da nam ljeto ovako još duže potraje. Ali bojim se sad da će, ne znam, za tjedan, dva biti sve gotovo. A kao što sam ja rekao, ja moram biti za 2 tjedna u Albaniji otprilike. Ali budem još nešto obišao definitivno. I jako puno finih ovako malih mjesta, sela ima u cijeloj okolici ovdje. Sa predivnim vikendicama, čak i kućama. Ja ne znam, baš je isto neko jučer spomenuo u komentarima da dosta poznatih ljudi ovdje ili živi ili isto imaju vikendice. Sportaši neki, bivši. Ma predivno, stvarno. Predivno. Sad sam zalutao malo ovdje. Znate, željan sam, pa onda uvijek negdje ovako skrenem i vidim ovdje neka škola stara. Predivne stvari vidim, stvarno lijepe ovako, predivne vikendice, svugdje ovako lijepi pogledi. Pogledajte vi ovo, stvarno sa svih strana jezera. Da, vidiš, skroz stara škola, razbijeni prozori. Je škola valjda, ili? Šta kaže? Je osnovna škola Sveti Sava, Bajna Bašta.
isto nešto sve staro, napušteno. Ovdje je taj restoran za koji su mi rekli, vidiš. Ovo isto jako lijepo. Jako lijepo. Vidi koji predivan pogled imaju tamo sa terase prema dolje. Da, to je taj drugi restoran koji su mi rekli, konobar mi je jučer rekao da su biti samo dva ovdje u okolici jezera. Su to njihovi apartmani onda, ha? Evo, predivna vožnja. Ljudi, ako se pitate, muzika ova koju puštam ovako u pozadini, pa ne u svakom videu, ali u jako puno njih, to je muzika koja meni ovako dođe ovako u tom trenutku nekako na radiju i onda se, ne znam, to mi je tako ono doživljaj da pustim to jednostavno ovako u pozadini, kao da točno mora biti u to vrijeme ovdje. A danas je to Zdravko, kao što ga čujete sada ovdje. Pozdrav, kako je gospodine? A ništa, nisam puno danas hodao, samo sam krug sa autom napravio oko... Da, do Mitrovca i sad sam krug cijeli napravio oko jezera. Da vidim sve ovako. 22 km je. Tako je. Baš je lijepo bilo. Je. Ajde, vidimo se. Da, dobri ljudi od sinoć. Goran i supruga njegova, nisam zapamtio ime nažalost, koji su me ovako lijepo pozvali sinoć na piće i na meze malo. Isto tako ovaj gospodin kojeg sam sad evo sreo taman, koji boravi jako često ovdje na Dari sa svojim kamperom. Toliko dobrih ljudi ovdje, nevjerovatno stvarno. Evo, ovo je i dolazak na ovo predivno mjesto gdje sam zadnje 2 noći prenoćio. Da vidite kako se dolazi do tamo. A
Ako niste jučerašnji video gledali, naravno. Ej, sad stiže ovaj najgori put, što kažem. Ovdje se dolje spuštat. Mašu mi odozdo, vide me već da dolazi. Svi znaju kakav je ovaj put ovdje. Parkirat se opet na moje mjesto. Ostalo je prazno, fino. Dobar dan. Novi gosti ovdje, a? Eto, i to iz vašeg grada. Stvarno, slučajno ili? Eto, slučajno. Svaka čast. Prvi put ih vidim. Evo da se upoznamo. Hrvoje. Luka. Drago mi je. Marko, drago mi. Drago mi je, Hrvoje. Špivo, bre. Dobrodošli. Hvala. Pa, može. Ste mi dobro? Kakva je šetnja bila? I on ne pita me ništa. Kleli smo te 20 puta do sada. Ne, moj se. A to je laganica bila. Znaš gdje smo se spustili? Za onaj plavi gelender dole. A ipak tamo? Ja. Pa niste mene slušali, ja sam vam rekao produžite do restorana i onda se... Vratili onim putem. dobro. Kad smo se vraćali bilo je... To tamo, troluj poslije tamo kad budemo bili Kredita završi. plaćamo, nemoj da mi svoj dio da. Ajde prvo da vidite tamo Matiće preko puta. Ovo dolje mi se lijepo. Kakvi su nam kamperi, pogledali. A, jesi vidio odavdje, a? Znači, početak je ovdje, jel? Ovdje je početak jezera, a sad ćemo se po onaj drugi kraj gdje je najduži krak. To ćemo sada idemo da vidimo. Ako neko želi... Imamo privatnog vodiča ovdje. Pa kako vrti vidiš? Koji je luks? Evo naše mjesto tamo. Naše mjesto tamo, da. Nisam pričao, iznad se vide dvije kuće, bilo je veliko klizište ovdje sa ove strane. Pa se cijelo brdo spustilo dolje i ove tri kuće su skroz na stranu. A mi kad ljeti ćemo, šta ćeš? Da, tu sam prošao baš. Da. Ako je mjesto za kućicu ovako ovdje gore. A i ovaj isto, da. Sad ću kad uđem u vas. Znaš? A nemoj reći da nisi prije već. Nisam majke. Svaki on ulazi u vodu i kad je voda... Mora da se držim još uvijek. Ta ledena voda. Mora da se još uvijek držim. Ajde, bato. Ajde. Kako predivno kupanje, dragi ljudi, ovdje. Kako smo se okupali ovdje sada, a?
Kako nam je... se kupom narednih mjesec dana. Kako nam je lijepo. Voda malo hladna, ali ne, dobro je, dobro je. Ono, minuta, dvije unutra i sve super. Ladno, brate, neki dalje. Kako je ovo lijepo, dragi ljudi. Ovo čovjek da planira sve ovako i da pokušava izrežirati, nema šanse da se ovako sve poklopi. Ovako dobri ljudi, ovako vrijeme, ovako mjesto ovdje, stvarno neopisivo. Ljudi, moram vam pokazati sad, nažalost nam je sunce već ovdje iza brda, ali mislim ovo je dan, znate kako ja uvijek kažem koliko je život lijep ili koliko može biti lijep. Ovo je sad, to su točno ti trenuci kad čovjek to baš onako osjeća. Ovdje se sprema, majstor sprema roštilj večeras. Pa šta ću, vidiš koliko komarac u konalu. A jao. Toliko lijepo, stvarno. Evo sa divnim ljudima, kao što uvijek kažem. Vidjeli ste ih malo prije. Ja sam u biti cijeli dan proveo s njima sada. Hvala vam na društvu, dragi ljudi, stvarno. Ne znam šta da kažem. Baš sam sad rekao koliko su ovako ovi trenuci, ono kad ja stvarno kažem koliko je život lijep. Predivno, stvarno. Večera se sprema. Znači... Da, to sam... Ja sam rekao... Mogli smo da upecamo večerinku, ali slabo. Dim i do mog... Osjeti se dim i miris roštilja u mom autu čak. Znaš što ne možeš tu da se osjeti. Šta kažeš? Što ne možeš tu da se osjeti. Ja sam sad spremao kruh i osjetim miris roštilja do mog auta skroz. Tamo su isto mladi ljudi koji ste malo prije vidjeli došli sa šatorima. Ama baš je lijepo, predivno. Evo kod mene se kruh sprema još ovdje. Tako da je još malo sve spremno za večeru. A ja vas, evo, lijepo pozdravljam za kraj ovog videa. Ova predivna, sad već koliko, 3 dana ovdje na Tari. Jako lijepo. Kao što sam rekao, i jedno i drugo je lijepo. Ono kad sam jučer bio ovdje skoro sam, ali i ovo sad možda još nekako rješava cijeli ovaj doživljaj ovdje. Evo, lijepi pozdrav, dragi ljudi. Mi se vidimo u nastavku sutra ili preksutra, kad god.